I da li ako dođe osoba koju vi tražite, sve ako dođe, kako se i prije odlučivalo o šefu, da li ste vi spremni prihvatiti Milanovića da vam Plenković kaže, evo... Niste slušali što sam govorio. Bio sam jako jasno. Dakle, nacionalna sigurnost je kompromitirana. Kad premijer već mjesecima odbija sastanak Vijeća za nacionalnu sigurnost, razgovor sa vrhovnim zapovjednikom i predsjednikom Republike, to ima svoje reperkusije, posljedice i utjecaje na nacionalnu sigurnost. Da. Nije ugrožena nacionalna sigurnost kad netko sluđen, nesretan, da ne potrebuje neku težu riječ, zapuca na Banske dvore u kojima nema predsjednika vlade. To je manji problem od ovoga. I onda predsjednik vlade za to optuži mene, kao poticatelja tog vehementnog ludila koje je imalo svoj problem sa jednom trenutku i nakon toga srećom ništa, zbog toga što sam šest godina ranije, kao šef opozicije, pred izbore 2016. u nekom zatvorenom sastanku šačici branitelja među kojima su bili neki njegovi probni svijeti, rekao nešto o njegovoj majici, što uopće nije informacija, što je činjenica. Dakle, trebalo je proći 6 godina da se osoba XY iz Kutine ili iz Orahovice probudi da zapuca na premijera. Kad gledate korijene sukoba, to je to. Moraš biti posebna vrsta čovjeka i karaktera da ti tako nešto padne na pamet. Jel te to tišti, to te proganja. Nisi htio da se to čuje. E pa, nisam ni ja, ali netko je prisluškivao. Taj neko nije bio iz moje strane. Sad je kasno. Zato, razgovor, dogovor, suglašavanje. Jedini način, ali tu se ne radi o mojem molbi, to je tvoja dužnost. I ako to izbjegavaš, to se u američkoj ustavnoj praksi zove dereliction of duty. Zanemarivanje, gaženje odgovornosti. Zadaće, misli, to namjerno ne radiš. I siluješ ustav cijelo vrijeme, zato jer možeš. Zato da će neki ljudi uvijek radosno reći, gledajući se ogledalo, to je ego. U borbi ono i ja mi za svojih 2, 3, 4 ili 5% na parlamentarnim izborima. Zašto ja uopće ovo govorim? Pa prije nego što je to prestalo ispadati iz njegovih usta jučer naveče, stranke koje se bave politikom su već trebale obraditi presicu i mene ostaviti na cijedu. Suho, treba ništa za reći. Ovo sve što govorim su grozne činjenice. I to kao dobra ga sjela, jer sam bio premijer. Jer sam taj sustav, nisam ga izgradio zakonodavno, to su propisi iz 2006. Dakle, prije 17 godina je zakon usvojen, ali je praksa potpuno nekontroverzna i svakome imalo dobronamjerno i jasno. Šta, kako, tko, kako je čija uloga. To je jedina zbrka koju je zakonodavac unio prije 17 godina, ali to su svi tako shvatili, pa se nitko nije probao tim zlorabiti, da se jedino za VSOA-u tamo kaže da je nakon usuglašavanja ministar obrane nekakav predlagatelj. Teklić, kurir Jovica iz Drugog svjetskog rata, ništa više od toga. Mali Jovica ili Jovica. Jer odluku donose predsjednik i premijer. Inicijativa može doći od cima i od tamo. Recimo, naša ustavna praksa vrlo dobro zna, i to je tako, vaza, da ravnatelj ili ravnateljicu SOA-e, daleko najveće i najznačajnije hrvatske agencije koja obavlja najveći dio tajnih mjera, koja fakat brine o nacionalnoj sigurnosti na jedan puno širi i dublji način, jer je takva misija, takvi su resursi da se to, mada to u zakonu tako ne piše egzaktno, bira na prijedlog inicijativu predsjednika vlade. To dolazi od tamo. I onda se razgovara. Ako mi recimo predložiš Banožić za ravnatelja SOA-e, poslat ću ti paket lijekova. Ali ako predložiš nekog dobrog, ali sigurnosnog među nama, onda ćemo o tome razgovarati. Ili ću recimo prihvatiti dobro, kao što sam prihvatio produljenje mandata Danija Mladića. Jer ta služba za razliku od VSOA-e funkcionira. Od kad je Dragan Lozačić došao tamo, njegov najbliži suradnik Markić preuzeo, dobar izbor, sada već 8 godina za njega, njemu sljedeće godine istječe mandat, tamo nisu nađene nikad nikakve nepravilnosti. Praktički nikad. A u VSOA-i cijelo vrijeme, i ne radi se ovdje, ponavljam to,
samo o čemu je osobi koja je jako važna. Važna je zato što je zamjenjiva. Ako je nema sustav u velikom mjeri stoji osim malog toga. Ako se tu radi o, ne odim reći reforma, je to svaka varnica koja se tu riječi. O nekim promjenama koje su sistemske. O tome ne može razgovarati nitko osim nas dvojice. Nema, svi drugi su naprosto funkcionalno ispod te razine. Tamo su tri puta pametniji od mene i njega. To je jedina adresa na kojoj se to rješava. A da ne govorimo o ambasadorima. 4 godine taj čovjek zlorabi sustav i imenuje sad jednom za drugim odbranike poslova. Dakle, degradira hrvatsku diplomaciju zato da bi imao diplomatskim misijama i ljude koje kontrolira vladarski. Da se ne bi imenovao nijedan ambasador, ambasadorica. 4 godine. A kako je procedura za imenovanje ambasadora? To su položaje koji su za nacionalnu sigurnost manje bitne od službe. Ali su reputacijska stvar. Danas sam ispratio 2 ambasadora, 2 velike država na razgovoru s Kabulom. Kako se imenuju ambasadori u isto? Usuglašavaju. Ali ne tako da bi tvoje ludiše Širđe dođe i pljuste listu na stol koje se stavljeno u HDZ-u ili u Plenkovićevom kabinetu. Nego tako da, recimo, on razgovara u Plenkovićevo ime, a u moje ime, jer to je ipak previše mjesta i nisu toliko značajna, ali imaju neki značaj, da ja delegiram neku ženu ili muškarca, osobu koja će to raditi u moje ime. I onda se rješenje nađe. Kako je to moguće da je to uvijek dobro funkcioniralo, da nije došlo Plenković? Odnosno Plenković koji je 7 metara u kolini Grabar Kitarović, koja se nikad nije pojavila. Ali to je njezina stvar. Dakle, ja sam izabran od hrvatskih građana i to od građana koji su, nisam izabran kao opozicija i to nije uloga u kojoj se imao dobro osjeća, to me smeta. Ali izabran sam ja nekog od HDZ-a. Dakle, ipak nešto govorim, da neke stvari ukazuju. Nakon što sam bio premijer 4 godine i ovakve kadarije mi se nisu građali, koje premijeru nisam tolerirao. A prvo sam birao ljude za koje sam razumno mogao očekivati da se u takve avanture i niske i takve niske pobude i niske poslove neće uključivati. A cijela vlada je razvojena djelovanja DORH-a, koja je isto politička institucija, koja ne optužuje ljude baš po pravu, pravdi i nekakvom nebeskom zakonu i čistoj logici, nego kad odgovara. Pa onda prođe 7 godina pa nekoga optuži za krivokletstvo. Nakon 6-7 godina. Ajmo. A prima facie je jasno da je to prekršaj za ovakvu i onakvu kaznu i opomenu. Ti čekaš 7 godina da bi ti ne mogli pregovarati. Mene misliš da valja. Preveliki. Ja sam mariniran, kuham, pečem, svim tim kupkama i umacima, dakle, to je, vidite stvari. Ali ključna stvar je, dakle, kakav crni ego. Pa moraš stvarno biti neodgovoran da to kaže, da ovdje da ovo nikakve veze sa emo. Zove, predlažem, pišem, ostavim tragu, upozoravam, pozivam na Ustav, zakon, na odgovornost i ulogu. Ko te šiša, citiram, mi, ko je to mi, neka kabala, možemo i bez njega. To je mindset. Mi možemo i bez njega. Jer mi možemo što god hoćemo. Ja mogu što hoću, citiram. Dakle, malo se tu mude reći. Su Plenkoviće reći. Ajde, meni uhvatite kako sam tako nešto rekao i napravio kao premijer ili kao predsjednik. I šta će biti nakon ovoga? Ništa. Dakle, sastaće se koordinacija, opet zbog osjećaja naše odgovornosti, da se bar hladni pogon osigura, ali ostaje organizacija koja je bremenita po teškoćama koje su dokumentirane, jer i toga sam tražio razrješenje ravnatelja, ne pritvor, jer to ne mogu niti bi radio, jer imam pravo na to, nego naprosto gleda, ne funkcionira. Premekan si, permisivan si, valjaju te barabe su, treba neko ko može. To mi treba ozbiljno razgovarati. To na kraju krajeva ne mora biti vojna osoba. Možemo se dogovoriti da to ne mora biti vojna osoba. Taj propis ako uopće postoji i se promijeni. To mora biti neko sposobno za to. Ali samo tako, dakle, nema osim razgovora. U protivnom imate situaciju kako se dovedu Amerikanci u Senatu. Sad je pitanje, znači oni imaju jednog ambasadora ima. Ali znate, to je država koja ima proračun čiji iznos se ne usudim izgovoriti. I nemamo vremena da taj broj nula izgovorim do kraja dana. Dakle, oni to mogu, jer tu u američkoj ambasadi radi 100 ljudi. I 200 Hrvata.
Međusobno se nikad ne sretnu na otocima u 4 godine. Ali to je sustav koji je toliko velik i moćan da može i bez ambasadora. Hrvatska? Ne. Odeš u Bukureš, tamo je na primjer, ne znam, Bukureš, tamo je troje ljudi. I onda pošalješ nekog svog jarana ili jaranicu ili prijateljicu za otpremnicu poslova i ona glumi ambasadora, konkretno u Bukureštu imamo to poslovnicu. Nego nema treće mjesto. I tako ti doživljavaš sustav u kojem si ponikao. Ti si smrti neprijatelj tog sustava. A ja sam otišao na vrijeme. Jer od takvih ljudi u tom sustavu, kojih je bilo puno, nisam naučio ništa dobro i ništa mi u tom sustavu za ovo što sam radio 20 godina nije pripremio. Sve kom